Lijepo. Ugovorom o pristupanju Uniji, člankom 3, smo se obvezali štititi prava djeteta i promicati prava djeteta. Ako znamo neke činjenice, a to su, na primjer, da se mnoga prava i danas diljem svijeta ne poštuju, pa prema podacima UNICEF-a, ako je točno da 262 milijuna djece i mladih i danas nisu upisana u škole, ako je točna činjenica da 650 milijuna djevojaka i žena stupa u brak prije 18. godine, ako je točna činjenica da se, odnosno procjena da će se 2040. godine jedno od četvoro djece živjeti u područjima sa izuzetno ograničenim vodnim resursima, onda nema druge nego pristupiti ozbiljno ovoj temi. Dakle, ne samo govoriti, nego nešto i napraviti. Povodom 30. godišnjice Konvencije o pravima djeteta imamo jedinstvenu priliku da se dječja prava, konvencija i njezina važnost za globalni razvoj i suživot stave na visoko mjesto međunarodne agende, ali i europske agende. Kao što je rekla gospođa povjerenica Jurova, moj zadatak će biti, između ostalih, u Europskoj komisiji voditi računa o pravima djeteta i to posebno o ovoj konvenciji i o dječjoj garanciji za djecu. Upravo ovaj parlament inicirao tu ideju i mi ćemo je perfektuirati u komisiji zajedno s kolegama. Međutim, također još imamo dugoročnu strategiju za djecu i nadam se da ćemo na tome intenzivno raditi i da ćemo konačno s tih riječi preći na djela i da ćemo implementirati sve ono što smo do sada usvojili, ali i ovu postojeću konvenciju Ujedinjenih naroda koja je vrlo važna i na taj način omogućiti našoj djeci ne samo sretno djetinjstvo, nego i sretnu budućnost. A budući da je konferencija o budućnosti Europe također jedna tema, onda ima zaista puno toga za napraviti. Hvala vam lijepo.